E ovdje uzvišeni Allah zađulu ovom ajetu spomenuo propis onoga ko krene da obavi jedan od obreda i bude spriječen. Fejnuh sirtum, a ako budete spriječeni, bilo da je to zbog neprijatelja, zbog nepravednog vladara koji će zabraniti dolazak, zbog bolesti, zbog nekog drugog razloga koji nije vezan, znači za tebe nisi ti svojevoljno odlučio, znači da ne nastaviš s obredima, nego si spriječen. Neka zakolje, kaže kurban, do koga jednostavno može doći. Pa je čovjek koji bude spriječen da nastavi s obredima dužan da zakolje kurban i da obrije svoju glavu. I na takav način šta se dešava? Izlazi iz obreda. Protivno bi ostao u obredima. Ostao bi šta? U obredima. Jer to nije vrijeme za izlazak iz čega? Iz obreda. Čovjek na podne namazu sjedi na drugom rekiatu, na prvom tešehudu sjeo i uči i nešto se zamislio, jel tako? Kao što se nama zna desiti, jel tako? I preselamiš. Nisi izišao iz namaza. Taj izlazak iz namaza nije ispravan. Na tom se mjestu ne može izaći šta? Na takav način iz namaza. Zna se kako se izlazi iz namaza. I kada se može izaći iz namaza. A to ti zaboravio i preselamio, to nije znači mjesto, nego ti ustaješ i nastavljaš sa namazom. I učiniš samo sehvi sežda. Jer taj nesmotreni izlazak nije to mjesto. Tako isto i ovdje. Nije mjesto da ti dođeš prije Meke i da tu iziđeš iz obreda i da se vratiš svoje kući. Međutim, ako čovjek bude prisilen, onda ima šta propis kako će izići ili ako bude spriječen, bolje kazati, da nastavi s obredima.